atmosfera je super. Naravno da ovdje ima miješane publike. Večera su i Goblini ovdje sviraju. Ja vjerujem da jedan dio ljudi došao zbog njih. Jedan dio naravno zbog Đuleta i Van Gogha. Jedan dio možda i zbog nas. Ali onda ti je tu svega i svačega. Znaš, ono, nema baš bake sa unukama, ali skupi se svega. I naravno da na jednom dijelu publike mi idemo na živce. Jedan dio publike nas voli. Tako, nije to naša probrana publika. I nije koncert u klubu gdje ja uspijem zapravo na neki način ostvariti komunikaciju i nekakvu, ne, glupo reći, energetsku razmjenu s čovjekom na čovjeka, nego je tu masa ljudi. Ali okej, okej. Puno bendova, zvučni mes, frka, panika, ali rock'n'roll. Predugo sviramo da imam želju da se nekom svidim. Mislim da sigurno ne stvaramo neku glazbu koja je toliko zahtjevna da je to sad treba biti specijalno educiran da biš ti nas slušao. Mi smo zapravo klasičan rock band, ali možda imamo nekakvu atmosferu i nekakvu nit koja nam se provlači kroz pjesme, koja ipak nije možda za svakoga i ja ne tražim način da se baš to svidi svakom. Ne bacam u udicu, niti pucam sačmom, pa šta li pogodim, jednostavno sviramo, pa ako se neko zakači, ako ne, možda i bolje da se nije. Dobili smo priliku večeras svirat kao pobjednici Riječke gitarijade prošle godine. Pobjedili smo grupu Pohane dlake i Muhe s proširenim venama. Ovo nam je velika prilika da vam se pokažemo na ovako velikoj bini. Na gitari koja se koristila prije električne gitare, gospodin Sandi Bratunjo. Ja zvao sam te da dođeš i snova i pružiš mi ruku. Ja znao sam da ćeš doći, doći i donijeti kišu. Čekao sam kao suha zemlja što čeka svoju vodu i pjeva. Možda do kraja godine ili bar početkom naredne? Pa vjerojatno da. Ali Novi Sad je jako kulturan grad. Grad sa ljudima koji... Evo, daću ti glup primjer, ali recimo jučer smo zbog magle kasnili. Bili smo zadnji na Tonskoj. I u 9:30 smo trebali biti na Tonskoj, mi smo stizali oko 10:30. Cijela ekipa je napustila zapravo dvoranu i javila mi da im javimo kad budemo na ulozu u grad, oni će se vratiti da napravimo Tonsku. Ta opcija da se, i mi smo već očekivali, sad će svi biti ono nadrkani, pa sad ajmo malo se potruditi. Međutim, oni su bili nevjerojatno okej, pomagali nam i napravili smo izvrsno to sve. Tako da želim ti reći, ta neka dobra volja, ta atmosfera, taj grad koji je zapravo na neki način, bez obzira što i ovdje dolaze drugi pravci, vrijeme melje svoje, postoji ta nekakva kultura glazbe i kultura rock'n'rolla i sigurno i kazališna i književna, ali ti govorim. Novi Sad je sigurno specifičan grad, napokon Novi Sad je nakon Subotice jedan od prvih gradova gdje sam ja došao i nastupao. I tada kao klincu meni doći u Novi Sad i pogledat koncert ili dva nekih bendova i ostavio ono nekakav, zapravo vjerojatno i dan danas tragamo za takvim mjestima. Tako da ću reći, imate lijep grad, ne prevelik, ne premali, točno grad po mjeri čovjeka i imate divnih ljudi ovdje, vjerojatno postoji i smeća u ovom gradu, ali to postoji svugdje, tako da lijepo je doći ovdje, stvarno je, da nije ne bi dolazili ovoliko puta. I pjeva, bude moja voda, ja
sam za nama trah, izgonjet ću i kaže me. Mladima predstaviti ovako nešto, staviti mnogo bendova na jedno mesto i pustiti nešto što je drugačije, a što se ne plasira baš toliko u medijima. Sigurno je, sigurno je. Ko prvo, velike broje ljudi, ovdje su se dogodila večeras, govorim za publiku, dogodila sigurno i nekakva prijateljstva, upoznali su se neki ljudi, možda se neko i zaljubio večeras ovdje slučajno, ali ti želim reći da, s druge strane, to izgleda sve jako veliko, uspješno, glamurozno, i ja vjerujem da klincima kad vide ovako nešto možda i požele na neki način ući dublje u glazbu i kao slušatelji ili kao izvođači. Mislim da je to jako bitno, a ako nemaju priliku vidjeti i doživjeti, neće se niko ni zakačiti za to. I mislim da glazba, rock glazba, pop glazba, bilo koja glazba, znači puno više od toga i da se kroz glazbu može puno stvari reći na jedan normalni, ljudski, možda čak i prihvatljiviji način nego u nekim drugim medijima. I mislim da bi glazbenici koji se bave tim trebali preuzeti odgovornost na neki način za to što rade i jednostavno na neki način zanemariti opciju da zadovolje neke svoje niske strasti, ono use, nase i podase, nego da jednostavno se potrude malo i ponude kroz tu svoju glazbu mladima i nešto više. Ako se to dogodi, mi smo na konju. I pjeva, bude moja voda, ja sam sada vatra, izgoda.